kao što smo to napravili u ljeto, tri dana. Sve se tamo danas ovdje i u Gornjem gradu i Črnomercu. Na nacrt prijedloga naše sugestije, prijedloge, primjedbe i tako dalje. Ovo nam je palijativna mjera gašenje požara za ljude koji imaju pomoć potrebita da poprave sitne male popravke. Specifikum je Donji Gornji grad, odnosno na Podsljeme, a u Podsljemenu će tu toga očekujemo biti još više zahtjeva nego u Donjem Gornjem gradu.